te naše rukometaše i dalje u stopu prati Maja Oštroflis. A prije današnjeg treninga ulovila je jednog desnog vanjskog. Nakon Graca, hrvatska reprezentacija stigla je ovdje u Beč nešto iza 13 sati. Dobro raspoloženje, dobra energija o svemu što se događalo u Gracu i što će se događati ovdje u Beču. Pričam sa Lukom Stepančićem. Luka, prije svega dobrodošli u Beč. Evo, nakon prvog kruga, kakva atmosfera, energija u reprezentaciji? Pa, dobar dan svima. Atmosfera je odlična, kakva bi bila. Tri utakmice, tri pobjede. Nije ni bio ni dug put danas, tako da nije nas ni to puno umorilo i eto, jedva čekamo nastavak prvenstva. Austrijski mediji su pisali o navijačima, vi ste u više navrata istaknuli da su navijači užasno bitni. Mi smo pričali s drugim navijačima i Bjelorusi i Srbi zavide u biti na tako velikoj dobroj podršci. Koliko vam to znači? Pa, enormno nam znači, to se jučer vidjelo gdje smo iz minusa se vratili i pobjedili utakmicu najviše zahvaljujući njima. Znate kako je to u Hrvatskoj? Svaki navijač, kažemo, kaže se u biti da živimo u zemlji gdje je 4 milijuna izbornika, da svatko ima nekakvo pravo na mišljenje, očekivanja su velika. Mi smo pričali s jako puno navijača, svi kažu Štokholm, finale barem. Ili vam stvara to pritisak, odnosno je li osjećate pritisak? Iskreno ne. Zato što je tako svake godine, pogotovo u rukometu, svakih 12 mjeseci je prvenstvo i navikli smo već živjeti s tim. Ko je duže u reprezentaciji zna kako to izgleda prije svakog prvenstva. Naravno da mi uvijek odlazimo na prvenstva svjesni u svoje kvalitete i sa jednim ciljem kojeg si mi postavimo, ali nekakav određeni pritisak od tih očekivanja nije, stvarno nije. Mi uživamo u svakom trenutku, idemo iz utakmice u utakmicu i dokle stignemo, ali kažem, bilo bi šteta kroz to putovanje da ne uživamo kao što je to bilo ovih par predivnih dana u Gracu. Kakva su ovako nekakva očekivanja, evo samo kratko, za ovaj drugi krug ovdje u Beču? Pa evo, danas još čekamo rasplet ostalih grupa da vidimo ko će koliko bodova prenijeti, kako će to sve na kraju izgledati. Znamo da smo evo mi Španjolci za sad sa maksimalnim učinkom. Moramo vidjeti raspored i satnice utakmica, ali evo po nekim pretpostavkama, ako bi to bila možda po meni dvije ključne utakmice, Austrija i Njemačka u samom startu i pobjedama iz te dvije utakmice napravili smo jedan veliki korak prema nekakvom polufinalu, ali daleko, imamo još koliko 4-5 utakmica sada u Beču i stvarno treba će se dobro spremiti za sve, treba će ih sve izdržati i da se vratim na ono, idemo utakmicu po utakmicu, mislimo da je to prvo Austrija, sada za dva dana i evo, već danas kreću pripreme za to. Hvala puno i sretno. Dalje, toliko od nas ovdje iz Beča, čuli smo danas mali dan odmora, sutra dan odmora i onda prva utakmica u ovoj drugoj skupini ovdje u Beču.